jedno pitanje, specifično pitanje, doista specifično pitanje, a to je radi se o osobi koja kaže ima dijete koji je odrasto u jednom izvjetno lijepom islamskom ambijentu, čak šta više u jednom izuzetno dobrom ambijentu gdje majka odgaja dijete gdje dijete znači ne ide u vrtić i tako dalje je vjerski ambijent ali dijete jednostavno da u datom momentu kada čuje ezan ili nešto počne da psuje čak do te mjere da su to nepoznati termini i toj ženi i toj porodci općenito E, doista jedna specifična situacija zbog toga sam to ovdje i spomenuo e, znači u ovakvim situacijama Allah najbolje zna e, treba ponovo da djelujemo u dva ili tri različita pravca nema smetnje da se djetetu prouči i ruke jer to može biti plod znači, jednostavno šetanskog došaptavanja i e, uticaja šejtana i džina i šejtana na insana pa da dijete jednostavno ne može kontrolirati svoj jezik i da počne psovati islamske svetinje Isto tako treba svakako uvijek svi mi kao roditelji da pazimo s kime se djeca druži, da li određene riječi pokupe u parku, u školi, u vrtiću, šta djeca gledaju kod kući. Nekada mi imamo veliko povjerenje prema svojoj djeci, nakon toga se ispostavi da oni putem YouTube'a ili, ili drugih društvenih mreža prate, gledaju različite osobe čiji vokabular je više nego loš i onda od poprime takve stvari treba znači da budemo da pazimo na svoju djecu šta gledaju šta slušaju s kime se druži a isto tako ako ima i potreba da se ode, znači, pogotovo kada su u pitanju ovakve stvari i da se ode kod e, psihologa da se porazgovara da vidimo šta bi oni u svemu tome i kazali. E, znači e, kako pojasniti fenomen da dijete znači doista odrasta u jednoj izuzetno lijepoj sredini majka koja se posvetila svome djetetu, dijete nije od djece koji idu u vrtiće, koji boravi mnogo u parku, niti je dijete koji e, mnogo vremena provodi po YouTube tubu i drugim društvenim mrežama. Ali u datom momentu kada zauči se ezan, dijete psuje, psuje islamske svetinje. Svakako, velika je mogućnost da je to povezano sa džinsko-šetanskim djelovanjem, ali svakako da to ne isključuje i nadzor i rukju, a isto tako i razgovor sa znači, doktorima iz struki.